Kako se, koji ima dobar način za riješiti se nekih uvjerenja? Mislim, naslušao sam se da kao kad osvijestiš uvjerenje, da ono otpada samo od sebe, ali nekako mi to... Ne. Kad osvijestiš uvjerenje, ono gubi moć. Što znači da sad znaš s kojom aždajom imaš posla. Ali, onda nakon toga treba polovit sve navike koje si izgradio temeljem tog uvjerenja. I to se ne može bez meditacije. To se ne može bez meditacije. Zato što ti osvijestiš da imaš uvjerenje da te ljudi ne vole. I onda, ne daš pojma dokle ti to, ali ono, kad god te zovu na nekakav tulum, ti to odbiješ jer ne bi ih htio smetat. I sad, desi se. Mislim, kao je jedan konkretan primjer iz prakse koji sam imao nedavno. I sad, je li ti to logično? Naravno da nije. Je li to želiš promijeniti? Naravno da želiš. Ok. Sad kad si to osvijestio, to uvjerenje više na tebi nema moć. Šta ne znači? Da prvi sljedeći put kad te neko pozove van, tvoja prva reakcija neće biti, ma znaš šta, joj ne bi. To je navika. To je navika koja je proizašla iz onog uvjerenja. I zato meditiraš. Da, bilo bi idealno da se uloviš u tom trenutku. Mislim, bilo bi idealno da se uloviš dok otvaraš usta da izgovoriš, znaš šta, ipak ne bi. Ali dobro, to dođe s vremenom. Za početak će ti se desiti, ćeš reći, ma joj, znaš šta, dajte vi, ja neću. I onda ćeš nakon 3 sata reći ono, zašto ja to nisam prihvatio? Znači, pojavit će se, ako si pažljiv, poman, pojavit će se taj stražar koji će reći ono, ma čekaj malo. Odakle je izašla ta, to je opet ono tvoje staro uvjerenje, ti kažeš aha, i onda digneš telefon, nazoveš ih tamo i kažeš, znaš šta, uspio sam osloboditi slobodu popodne pa ću ipak doći. Ali treba biti pažljiv, treba biti poman, treba svjesno živjeti, treba pratiti svoje reakcije i onako u početku ih svjesno analiziraš i gledaš, a s vremenom ti to postane rutina. S vremenom postaneš svjestan svojih misli, svojih reakcija i ta vrijeme između tvoje prve reakcije koja je prošla pod starim uvjerenjem do ove se skraćuje i skraćuje i skraćuje i skraćuje i onda to se ispegla. Ali to je isto jedan razlog zašto moraš meditirati. Tako da, zahvaljujem.